poštovani gledatelji Večernji HR-a, dobro vam jutro. Nalazimo se u Selskoj ulici koja je jutros oko 5 sati ponovno poplavila. Sa nama je zamjenik gradonačelnika i šef civilnog stožera civilne zaštite grada Zagreba, Luka Korlajet. Pa recite nam ukratko što se dogodilo jutros ovdje. 5 sati, 5.07, 5.09 je došao prvi poziv iz 112 da je pukla cijev na križanju Selske i Baštijanove ulice. Opet, vjerojatno razlog je isti kao i prethodnih dana, dakle, dotrajala infrastruktura i vjerojatno, uglavnom, stvar se sanira. Čujemo da su poplavili učenički domovi i da im je grad ponudio nekakvu pomoć. Da, već su vatrogasci ispumpali vodu i iz učeničkog doma i iz gimnazija koje se nalaze ovdje na Selskoj ulici. Obzirom da je poplavljena kuhinja, grad je pripremio doručak za učenike, a isto tako bi... Grada Zagreba i šef stožera civilne zaštite koji nam je ukratko objasnio što se ovdje dogodilo. Ponovimo, jutros oko 5 sati ponovno je pukla cijev na magistralnom vodovodu u Selskoj ulici. Na teren su promptno izašle sve gradske službe, uključujući zagrebačku policiju, pripadnike javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba, ureda za upravljanje u hitnim situacijama, kao i nekoliko vozila i cisterni iz zagrebačkog vodovoda i odvodnje. U tijeku je sanacija još jednog puknuća, još jedne cijevi na Selskoj ulici, a vatrogasci su, kako koliko doznajemo, imali 8 intervencija. Neke od njih, 4 od njih bile su u podrumskim prostorima obližnje Baštijanove ulice i druge 4 u Selskoj. Ovoga puta najviše je nastradao učenički dom i športska gimnazija koja se nalazi ovdje u blizini, otkuda vatrogasci cijelo jutro ispumpavaju vodu. Ravnatelj gimnazije Stipe Petrić rekao nam je kako su potpuno poplavili svi podrumski prostori športske gimnazije, te se trenutno nalazi pod vodom i školska blagovaona, školska dvorana, kotlovnica, no srećom učionice kao i sobe u kojima borave djeca nisu nastradale. Grad Zagreb, kako smo doznali od zamjenika gradonačelnika, ponudio je učenicima topli obrok, a ravnatelj športske gimnazije kazao nam je kako će ovaj tjedan, dok se situacija u domu ne riješi, učenici ići u online školu. Podsjetimo, ovo je već drugi put u manje od jedan dana da na Selskoj ulici puca magistralna vodovodna cijev koja je, kako smo neslužbeno doznali, stara, dotrajala. Stara je čak 50 godina. U športskoj gimnaziji vatrogasci su ispumpali većinu vode, no dok se šteta ne sanira, djeca će ići u online školu. O procjenama štete za sada se još ništa ne zna i u tijeku je čišćenje podrumskih i suterenskih prostorija športske gimnazije i učeničkog doma koji se nalazi u njezinom sklopu. No, puknuće cijevi uznemirilo je Trešnjevčane, a promet je u Selskoj od Krapinske pa sve do podvožnjaka zatvoren. Dio Selske od Ozaljske do podvožnjaka zatvoren je još od nedelje, kada se dogodilo prvo puknuće cijevi, a bilo je u planu da Selska na tom dijelu bude zatvorena do četvrtka. Međutim, novo puknuće cijevi zatvorilo je i dodatne
i ostatak selske na Trešnjevci. U ovim trenucima cisterna vodovoda i odvodnje ispumpava vodu iz šahta, što olakšava rješavanje vodene bujice koja prijeti podrumima i suterenima građana. Stiže još jedna cisterna. Dakle, u ovim trenucima tri cisterne ispumpavaju vodu koja teče iz Selske. Uz pripadnike svih gradskih službi na terenu je od ranoga jutra i zamjenik gradonačelnika Luka Korlajet, kao i sam gradonačelnik Tomislav Tomašević. U onoj blatnoj rupi došlo je do puknuća cijevi, znači na samom raskrižju Selske s Baštijanovom. Puknuće se dogodilo oko 5 sati ujutro, a na teren su žurno izašle sve gradske službe, uključujući pripadnike javne vatrogasne postrojbe Zagreb, policiju, pripadnike vodovoda, vodoopskrbe i odvodnje, te ureda za upravljanje u hitnim situacijama. Na terenu je od jutro s njima i zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, kao i njegov zamjenik Luka Korlaj. Vodena bujica, srećom ovoga je puta vrlo brzo stavljena pod kontrolu, pa nismo gledali onakve prizore kao prije nekoliko dana kada je kilometar odavde također puknula magistralna cijev koja se nalazi ispod Selske ulice, te je, kako doznajemo, stara, dotrajala, stara je više od 50 godina.
ovo nije prvi puta da cijev, magistralna cijev u Selskoj puca. Podsjetimo, ista stvar dogodila se i u ljeto 2018. godine, kada je došlo do pucanja cijevi na križanju sa Krapinskom, a vodena bujica rijeka je potekla također u noćnim satima Krapinskom ulicom. Međutim, tog puta, s obzirom da je Krapinska niz brdo, nije bilo oštećenih kuća i stanova. Stanovnici Selske i Vaštijanove nažalost nisu bili te sreće, pa je u prvom puknuću bilo potopljeno mnogo podrumskih prostorija i suterena, a danas je nastradala obližnja športska gimnazija u kojoj je učenički dom. Međutim, u vrlo kratkom roku vatrogasci su ispumpali vodu. A cisterna vodoopskrbe i odvodnje čini upravo to i sad čini sa ovom vodom ovdje.
Evo ga, ponovit ćemo još jednom za vas koji ste se tek sada uključili. Jutros oko 5 sati došlo je do novog puknuća magistralne cijevi vodovodne koja ide ispod Selske. To je drugi put u manje od jedan dana da magistralna vodovodna cijev puca. Na teren su promptno izašle sve gradske službe, uključujući pripadnike javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba, zaposlenika vodoopskrbe i odvodnje, zagrebačke policije, te ureda za upravljanje u hitnim situacijama. Na terenu se sa službama od jutra i zamjenik zagrebačkog gradonačelnika Luka Korlajec, te gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević, koji su vrlo brzo stigli na mjesto ove nezgode. Zagrebački vatrogasci imali su danas 8 intervencija u Baštijanovoj ulici i u Selskoj, a najviše je nastradao učenički dom i športska gimnazija koja se nalazi u neposrednoj blizini puknuća, gdje su potpuno poplavljeni podrumski prostori u kojima se nalazi dvorana za vježbanje te blagovaona. Učenicima škole grad Zagreb omogućio je topli obrok i ručak, a kako doznajemo od ravnatelja športske gimnazije, školu će ovaj tjedan imati online. Poplavilo je još nekoliko podruma i suterena u Baštijanovoj i Selskoj, a šteta se upravo sanira. Na terenu su bile dvije cisterne zagrebačkog vodovoda i odvodnje koje su ispumpavale vodu koja je nadirala u bujici. No, čini se da će šteta od ovog puknuća cijevi biti manja nego što je bilo prošli put. Promet je u Selskoj zatvoren od Krapinske pa sve do Podvožnjaka, jer je dio Selske od Ozaljske do Podvožnjaka zatvoren još u nedjelju kada je došlo do prvog puknuća cijevi. Selska bi na tom dijelu mogla biti ponovno otvorena u četvrtak, a sada nemamo informacije koliko će trajati sanacija ovog dijela Selske kod Baštijanove, gdje je ponovno pukla magistralna vodovodna cijev stara i više od 50 godina. Bilo je to sve za sad iz Selske ulice. Za više informacija o puknuću cijevi u Selskoj pratite Večernji HR i čitajte Večernji list. Hvala vam na povjerenju.